Poštovani slušatelji, dobrodošli u zvukopis. Poštovani slušatelji, dobrodošli u epizodu koja se zove Točkama do zvijezda. A budući da se do zvijezda teško dolazi, onda sam danas u društvu, to jest imam svoj voditeljski par, a ona je Kristina. Kristina Lijepi pozdrav. Krsnik, da budem precizniji. Pa dobro, nemoj tako sramežljivo, ti si već bila gost ovih epizoda. Pa jesam, ali u nešto drugačijoj ulozi. Tako je. Sada si moj suvoditelj i mi ćemo, budući da smo zajedno bili na zvijezdi, to jest na točkastoj zvijezdi, objasniti ljudima što je to bilo. Točkama do zvijezda da, najprije prije svega hvala ti što si me po drugi put u današnjem danu pozvao u svoju emisiju. Imali smo malih tehničkih poteškoća. Ok, to je digresija. Dakle, snimamo po drugi put. Ista stvar. Dakle, mi smo zajedno sudjelovali, odnosno zajedno smo bili na konferenciji Točkama do zvijezda. Ta je konferencija dio istoimenog projekta čiji je nositelj udruga UOSO, udruga za unapređenje obrazovanja Slijepih i slabovidnih osoba. Dakle, oni su nositelj, a partneri su Centar za odgoj i obrazovanje Vinko Bek i knjižnice Grada Zagreba. To je bilo u petak, 25.4. Tako je, da, 25.4. se održala konferencija. Ja sam bila kao sudionik, a ti si bio kao gledatelj, slušatelj, snimatelj. Tako je, u zadnjem redu, pasivni promatrač. A nemoj tako, ipak si snimao. Dobro, ja sam snimao, međutim, kad nisi akreditirani novinar, onda ne dobiješ najbolje mjesto. Pa htjela sam samo reći da je konferencija bila, da je tema konferencije bila poticanje, odnosno čitalačke navike slijepih i slabovidnih osoba, a ja sam bila jedan od panelista, bila su 3 panela posvećena. Prvi panel bio posvećen pismenosti slijepih i slabovidnih, drugi poticanju čitanja, a treći dostupnosti književnih sadržaja. 2-3 panela, odnosno cijelu stručnu konferenciju vodila je Antonija Mihaljević ispred UOS-a, da. A prvi u uvodnom pozdravnom govoru obratio se Branimir Šutalo. Lijep pozdrav svima okupljenima. Pozdravio bih domaćine ispred Centra za obrazovanje Vinko Bek, predstavnike Udruženja za unapređenje obrazovanja slijepih i slabovidnih. Ja ovdje vam se obraćam ispred Grada Zagreba, Gradskog ureda za socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i osobe s invaliditetom, koji je sudjelovao u financiranju ovog projekta, ali to bi bilo to što se tiče formalnosti. Ja sam i ovdje kao bivši učenik u Vinko Beku, kao prijatelj mnogih koji su radili na provedbi ovog projekta i kao zainteresirana ciljana skupina, kao ljubitelj čitanja, kao osoba koja se od kad je došao u svijet slijepih i slabovidnih, se suočavao sa izazovima koji su pred slijepima i slabovidnima vezani za čitanje, za pismenost, za obrazovanje, tako da imam i neko životno iskustvo, nekakvu i ekspertizu, tako da će mi biti drago čuti koje su inovacije i što sve ima novo na području pismenosti i čitalačkih iskustava slijepih i slabovidnih. I Sanja Repanić-Blažičko ispred knjižnica Grada Zagreba. Prvi izlagači, mada znate kako to već ide, dobijete program i čitate program i on se neminovno promijeni. Nije istina sve što piše. Prva predavačica je bila Ana Novosel, edukacijski rehabilitator, i nakon nje je Maja Kević, također edukacijski rehabilitator, a njihov je zajednički nazivnik bio govoriti o čitanju s malo znanstvenog, da ne kažem akademskog pristupa.
Pa da, one su u principu opisale način na koji se zapravo slijepe i slabovidne osobe opismenjavaju i što sve prethodi uopće samom opismenjavanju. To nije samo ono učenje čitanja u školi, nego su to i prvi susreti s knjigom uopće i navikavanje na knjigu, na pisanu riječ, što ona uopće znači i tako. Pa da, mi svi znamo da slijepi moraju naučiti brajicu još u predškolskom dobu da bi bili spremni za prvi razred. Nakon njih bio je, ja vjerujem svima znan, Robert Pugar, profesor matematike, bivši, umirovljeni. I on je dao zapravo praktičan primjer, svoj primjer kako je on tegobno koračao točkatim putem do zvijezda. Kako to obično biva, nakon u teoriji sve izgleda lijepo i taj teorijski akademski uvod se čini dosta logičnim i jasnim za praćenje. Međutim, u praksi nije uvijek tako, pa je Robert Pugar govorio o tome kako je zapravo tekao njegov put opismenjavanja, put opismenjavanja osobe koja je kasnije izgubila vid i to u vrijeme kad interneta nije bilo, pa informacije nisu bile tako dostupne. Međutim, unatoč tome što se nije opismenjavao na prethodno opisani način, svejedno je toga nije spriječilo da dobro upozna Brailleovo pismo. Za one starije spomenuo je kako su vješti brajičari od postojećeg pisma napravili vlastito pismo, odnosno zakone Brajice su malo promijenili i dobili na neki način šifrirano pismo. Da, to je dakle bilo osmišljeno, ako se ne varam, otprilike negdje u njegovo vrijeme ili tako negdje oko tog razdoblja, a to je i danas pismo koje je živo i aktualno. Nešto slično je bilo i u moje doba. Dakle, kako su oni nekad obrtali slova, a svi koji znaju Brajicu znaju da se gotovo svako slovo može obrnuti. Jel' tako? Ti to znaš? Ja to znam. Okay. Ali nisam se služila tim pismom. Možda nisi imala priliku. Dakle, recimo slova F, obrnuto je slovo? Da. Tako, od slova P obrnuto je Đ. I tako dalje. I onda se opet dogodio nesklad između programa i stvarnosti. Trebao je nastupiti Mirko Milak, a nastupio je Marin Vukov. On je inače edukacijski rehabilitator u centru Vinko Bek. Puno rehabilitatora, naime. Ja bih rekla, mislim da ako se ja dobro sjećam, zapravo je on govorio više o tome zašto je čitanje važno, mislim, općenito kod ljudi, onda posebno kod slijepih i slabovidnih, zato što je krenuo ovaj drugi panel koji je baš bio posvećen metodama poticanja čitanja. Dobro, a svi znamo da je čitanje važno, a što bi ti kao buduća profesorica rekla? Pa ja bih rekla da je čitanje važno jer širi vokabular i širi vidike, a osim toga, dakle, to je svima važno, a slijepima i slabovidnima je još, ima dodatnu važnost zato što mi dosta informacija o našoj okolini saznajemo tek kad nam netko za njih kaže ili nam ih opiše, pa knjige su zapravo odlična zamjena ljudskim tumačima. Ja se slažem s tobom, ali sjećam se kad mi je bilo najpotrebnije nešto opisati, ti su opisi bili dosta sterilni. A možda samo nisi tražio na dobrome mjestu. Moguće. Nakon Marina Vukova nastupio je, a mogu to tako reći, Mirko Milak. On je u centru Vinko Bek, za čudo nije rehabilitator, nego je stručnjak asistivnih tehnologija za slijepe i slabovidne. Ja sam Mirko Milak i sam na više odjela centra Vinko Bek, a danas ću vam malo govoriti o poticanju čitanja koji smo vodimo na odjelu mladi. Ali ja ću svoje izlaganje započeti pitanjem, jeste li protekle godinu dana pročitali barem jednu knjigu?
Čak 3. Nemoj mi 5. 7. tako doći. Još jedno. Onda ste bolji od prosjeka. Jer prema prosjeku i statistici iz istraživanja koje je napravljeno za Noć knjige ove godine, samo 37% ljudi u Hrvatskoj godišnje pročita jednu knjigu. Što je u odnosu na 2018. pad od skoro 20%. Ali pohvalno je da se zaustavio taj pad jer smo isti postotak knjiga pročitali i 2024. i 2023. Znači, otprilike smo na 37% ljudi u Hrvatskoj pročita barem jednu knjigu. Da. U odnosu na Europu smo isto debelo ispod prosjeka. EU prosjek je 53 knjige pročitane u godinu dana, a u Hrvatskoj od onih koji čitaju prosjek je nekakvih 42 knjige, ali 51% ljudi uopće ne čita, što je jako zabrinjavajuće. Da bi popravili te brojke, mi u Centru Vinko Bek potičemo čitanje i kroz rad naše multimedijalne grupe Bek Lokali, pa bih vas prije svega zamolio da pljeskom podržite dvojicu članova te grupe. Ako zvuk ne bude valjao i slika ne bude valjala, krivi su njih dvojica. A kako mi to kroz rad te grupe potičemo i da više čitaju? Ja bih izdvojio zapravo 3 načina. Približiti ustanove koje se bave knjigom našim korisnicima, približiti same knjige korisnicima, a onda na kraju, ako to ništa ne uspije, približiti i samu knjigu njima. Prvi korak u tome je suradnja sa Hrvatskim knjižnicom za slijepe, gdje smo česti gosti na svim njihovim aktivnostima, ali posebno ono što me veseli je da postoji interes naših korisnika za učlanjivanje u knjižnicu, kad dođu kod nas mi ih odmah učlanimo, i zadnjih nekoliko godina se razvio interes za sudjelovanje na čitanju, državnom prvenstvu, na čitanju Brajice u knjižnici za slijepe, gdje vrlo rado naši korisnici sudjeluju. Ove godine ćemo možda imati rekordan broj djece koji će htjeti ići na to. Također, jedan od gledanijih podcasta naše multimedijske grupe je upravo izvještaj sa tog natjecanja, ali također vrlo rado odlazimo u knjižnicu gdje se ovdje mogu upoznati sa knjigama. Evo, zadnji put smo bili baš u srijedu povodom održavanja Noći knjige, gdje smo već dogovorili i novu suradnju, pa će naši korisnici moći i ući u nekakve skrivene dijelove knjižnice i vidjeti kako ovo sve što je profesor Mladen iznio u teoriji se radi u praksi, od odlaska u njihovu tiskaru do njihovih učnih studija, da sve vidimo i da sve oni istraže, te ih na taj način još malo potaknemo da aktivnije čitaju i aktivnije sudjeluju u tom načinu života. To je onaj način da približimo institucije koje rade s knjigama. Znali smo ići u knjižnice grada Zagreba, tu na Kvartić, kad bi bila predavanja bi otišli i poslušali. Posebno su bila zanimljiva predavanja koja su se ticala nekakve tehnološke sprege knjiga i same tehnologije, tako da im je to bilo vrlo zanimljivo kad je bilo o IT-u, kibernetičkoj sigurnosti i tako. Drugi način na koji potičemo njihovo čitanje je da prikažemo što više knjiga. Jedan od načina je odlazak na sajam Interliber i sad se pitate da je to možda samo za Slavoniju. Daleko od toga, naš slijepi korisnik Lovro je bio jako zainteresiran da on ode na Interliber jer je zanimalo ga jedna specifična vrsta knjiga, a to su bile kuharice. I onda je otišao i pokupao jednu 10 kuharica da može to istraživati, da može saznati kakvi postoji jela i pošto šta jede za ručak, večer i ostale obroke. Ako vas to zanima, možete više
saznati u Jelovniku s Lorom koji se emitira svakog mjeseca opet u našem podcastu. Tako da, eto, na taj način potičemo čitanje, ali Interliber je dobra prilika da oni vide razne žanrove, da vide i te naslovnice, da vide šušur koji se stvara oko te knjige, pa im se možda na takav način zainteresira za to. I treći, možda najizravniji način je kada knjigu dovedemo njima. Njima knjige djeluju zastrašujuće, jer ako se susretnu sa pravilnom knjigom, to je obično nekakvi 5-6 volumena debele knjige, ako je to umećan tisak, to je opet one takozvane plahte koje moraju listati, koje ne vole čitati. I onda smo mi pronašli način da kroz kratku priču pružimo njima vrata u svijet knjige i u svijet čitanja. I prvi put smo započeli s ovom tradicijom 2023. godine kada smo se uključili u manifestaciju Noć knjige i čitali smo znanstveno-fantastičnu priču Isaaca Asimova Posljednje pitanje. Znači, format u kojoj smo to radili je da je profesorica Martina pročitala knjigu, kratku priču, te bi onda zajednički s korisnicima tu kratku priču poslušali, te bi oni nakon toga komentirali. Mišljenja smo da je jako važno odraditi analizu pročitanog, da bi uopće mi mogli dobiti povratnu informaciju koliko su oni shvatili što se u toj knjizi radi, koliko su aktivno slušali, da nisu oni sad tamo došli i pola sata odsjedili, jer eto mi smo rekli da se mora doći. I možemo reći da su nam rezultati bili poprilično dobri. Te prve godine smo radili sa manjim skupinom, radilo se o 6 učenika koji su s velikim interesom poslušali tu priču i vodili žustru raspravu. Tako da smo iduće godine povećali broj korisnika. Također smo čitali kratku priču Božić s Rodnijem, koja je bila bliske tematike, radilo se o jednom robotu koji je zaslužio praznike, pa kako smo ušli u doba umjetne inteligencije, robotike, sve smo to lijepo povezali. I mogu reći da je interes bio ogroman, sudjelovali su skoro svi korisnici u tome i da se također razvila rasprava. Ali, kada je trebalo preći na možda nekakve ozbiljnije formate, na bar novelu ili roman, tu se je pokazao problem da je popnio interes. Nezgodno da bi organizirati takav način slušanja, da sad možemo slušati roman koji traje 15-16 sati, to je praktički nemoguće za organizirati. Tako da, kada su oni morali samostalno nešto pročitati, samostalno nešto poručiti, tu je već opadlo njihov interes. Ali kada se to moglo odraditi u grupi, kada je to bilo nešto kraćeg formata, tu je itekako postojao interes za sudjelovanje i da poslušaju priču i da aktivno sudjeluju u tom razgovoru. Da ne bi do sada tu izmišljene bajke, na ova dva QR koda možete poslušati i posljednje pitanje i robot i Božić sa Rodnijem, pa možete dobiti uvid u to kako ova metoda poticanja čitanja radi sa našim korisnicima. I onda, nakon Mirka, nastupio je krunski trenutak kada je, dakle, moja današnja voditeljica, koja je u ovom projektu voditeljica čitavačkog kluba za slijepe i slabovidne, govorila o tom iskustvu i o svom iskustvu učenja Brajice. Pa zapravo da, ja sam govorila o iskustvu samog vođenja čitalačkog kluba. Naime, čitalački klub je izravan plod ovog projekta Točkama do zvijezda. Malo sam ispričala kako je sve to krenulo, kako smo zapravo prikupljali članove za čitalački klub, kome je čitalački klub namijenjen, a namijenjen je odraslim osobama oštećena vida. Opisala sam kako izgledaju naši susreti, što se čita i s kojim sam se izazovima ja kao voditeljica suočila i još uvijek se suočavam zato što čitalački klub još uvijek traje. Dobro, možeš otkriti što sada čitate? Pa eto, sljedeći nam je susret baš sada 29. travnja i
Za taj dan ćemo svi pročitati, nadam se svi, roman I nebom teku rijeke autorice Elif Šafak. Dakle, dragi slušatelji, ako ste članovi toga kluba, čitajte. Ja moram priznati da sam pohvalila svoje sudionike jer mi se nijednom nije dogodilo da nisu ni počeli čitati. Dakle, da su došli bez čitanja. Znalo se dogoditi da netko ne stigne pročitati do kraja, ali svejedno dođe. Međutim, to nije važno. Važno je da se barem donekle upoznamo s knjigom i da možemo onda razgovarati. Pa za oni koji su pročitali ispričat će malo više, oni koji nisu pročitali do kraja možda će ih dodatno zainteresirati to o čemu mi razgovaramo. Ono što sam istaknula kao nešto posebno pozitivno je to da nas razgovori o zadanoj knjizi često potaknu na rasprave o aktualnim društvenim pitanjima, a mislim da je to zapravo posebno važno kod razgovora o književnosti. Da, ti i ja smo bili komentirali, je li teško čitati kad moraš? Bez obzira što po defaultu voliš čitati knjige. Pa teško je i možda je to jedan od razloga zašto ja nisam članica čitalačkog kluba, nego samo voditeljica. Ali moji čitači su zapravo se pokazali kao vrlo zahvalna publika. To je probrana publika, malobrojna publika, ali oni doista čitaju i ne čitaju samo oni, već čitaju i volonteri. To je nešto što sam na konferenciji zaboravila reći. Dakle, svaki put nam se pridruži i na našim sastancima i nekoliko volontera koji su nam tu kao tehnička podrška, jer naravno za potrebe projekta potrebno nas je i fotografirati. Ali osim toga oni isto tako se znaju uključiti u naše rasprave jer i oni pročitaju knjigu ili barem kažu da ih je naš razgovor zainteresirao. Tako da eto, ovim putem pohvala i volonterima. Nisam bio nikad u čitalačkom klubu. Jesam online koji je imala Hrvatska knjižnica za slijepe na Facebooku. Da, i mislim da moram priznati da nisam ništa pročitao što je bilo rečeno, jer sam na sreću to pročitao prije. Zato ja volim zadavati naslove koje ni sama nisam pročitala, baš zato da ne dođem u napast, ovo sam pročitala prije nekoliko godina, pa ne trebam sad ponovno čitati, a zapravo se ne sjećam pola toga što je bilo. A osim toga, svaka dobra knjiga zahtijeva ponovno čitanje, jer svako čitanje je novo čitanje i različito čitanje. Tako da volim predlagati naslove koji su i meni novi, a isto tako nastojim onda da ti naslovi budu iz suvremene književnosti, jer se trudim da budu novi i mojim čitačima. A isto tako, s obzirom na to da oni vole čitati različite žanrove, a onda se nekako trudim izabrati naslove koje možda oni sami ne bi izabrali, jer svrha čitalačkog kluba po meni nije ta da njegujem stare navike, nego ipak da ih potaknem da pročitaju nešto što možda sami ne bi, i baš jer jedino tako se vidici i nekakve ideje, mišljenja i mogu širiti, mijenjati i tome slično. Na kraju je svojevrstan šlag na torti bio trostruko definiran. Naime, izmjenjivali su se Ivana Elek, edukacijski rehabilitator, što bi drugo, Željko Šalković, također stručnjak asistivnih tehnologija za slijepe i slabovidne, i Zoran Rogić, predsjednik udruge WOSO, odnosno nositelja projekta. A oni su govorili svi zajedno o dostupnosti književne građe i digitalnih medija za čitanje. Da, i ono što je bilo posebno zanimljivo u njihovu panelu jest to da su se zapravo izmjenjivali. Dakle, mi smo u prethodna dva panela svatko imao svoj dio, a oni su se izmjenjivali, što je doprinijelo dinamičnosti. To je zapravo više bio radionički tip gdje se pokazalo na koji način se knjige mogu preuzimati s pomoću govorne jedinice, kako čitati na različitim uređajima poput Projektoka, Sense Playera, a vrhunac je bio zapravo kada je
Zoran Rogić centru poklonio 2 uređaja Sense Player. Ono što se meni tu posebno svidjelo, dakle, osim što su predstavili različite uređaje preko kojih se mogu čitati zvučne knjige i elektroničke knjige, predstavili su i različite stranice s kojih se knjige mogu preuzimati. A posebno mi je bilo zanimljivo što se nisu ograničili samo na stranice namijenjene isključivo slijepima i slabovidnima, iako su naravno dotakli su se i Hrvatske knjižnice za slijepe i zaklade Čujem, vjerujem, vidim i knjižnica Grada Zagreba koje imaju određenu građu namijenjenu isključivo osobama koja se može preuzeti isključivo uz potvrdu da ste osoba s oštećenjem vida, odnosno s teškoćama u čitanju. Dakle, oni su se dotakli i načina na koje se mogu preuzeti knjige, a koji nisu namijenjeni isključivo slijepima i slabovidnima. Prvenstveno su tu istaknuli aplikaciju Book and Zvuk, koja uopće zapravo nije za slijepe i slabovidne, nego je, dakle, tu ona funkcionira više kao knjižara u kojoj se mogu kupiti zvučne knjige. Mogu ih kupiti sve osobe, a naravno onda i osobe s oštećenjem vida. I ono što nisam istaknula tijekom svog izlaganja jest to, a to ću sada reći, dakle trenutak pozornosti, molim. Posebno mi je drago što je moj čitalački klub nije u nekom prostoru koji je isključivo rezerviran za slijepe i slabovidne, već u gradskoj knjižnici na Starčevićevom trgu u prostoru Galerije Kupola. Dakle, ne mislim pritom da institucije kao što su Hrvatska knjižnica za slijepe ne trebaju raditi projekte za slijepe i slabovidne, već pritom mislim da je osobama s oštećenjem vida važno istupiti i pokazati se i u institucijama koje nisu isključivo njima namijenjene, jer samo tako možemo doprinijeti vlastitoj integraciji i uspješnoj inkluziji. I tako smo zapravo ovim radioničkim prezentacijama i završili tu konferenciju. Popravi se na vrh zvijezda, popločan je brojevim pismom. A što se tiče čitalačkog kluba, on je, kako si rekla, dio projekta. Znači, kad projekt završi, neće biti ni kluba ako se ne napravi novi. Tako je. Dobro. Onda, ako je interes bio velik, ja vjerujem da će se napraviti novi projekt i da će klub nastaviti gdje je stao. S nekim izmjenama ili bez njih. Ja se isto nadam. Mislim, interes, na početku mi se činilo da interes nije toliko velik, ali onda kad usporedim podatke koliko Hrvati općenito čitaju i koliko je osoba s oštećenjem vida u Hrvatskoj, zapravo statistika uopće nije loša. A dakle, ono što još mislim da je važno istaknuti, naravno, bez obzira na to što što posjetitelja mog kluba nema previše, to naravno ne znači da nitko od slijepih i slabovidnih ne čita, nego je samo riječ o nedostatku vremena kojim smo svi izloženi, a ipak, nažalost ili na sreću, ulozi društvenih mreža i interneta koji mnogima odvlače pozornost od knjige, ali opet mogu poslužiti i kao sredstvo za ponovno zbližavanje s knjigom, a posljednji panel u ovoj konferenciji je to zapravo potvrdio, jer ipak nekako prva 2 panela su bila možda više usredotočena na dakle, Brailleovo pismo, koje je doista primarno pismo za slijepe i slabovidne, a u 3. panelu smo ipak pokazali da slijepi i slabovidni mogu vrlo uspješno ići u korak s vremenom i koristiti se ovim modernim tehnologijama. Evo, samo kad pomislim na aplikaciju Voice Dream Reader,
To je to. O njoj čak ni ja ne znam, tako da eto, to može biti tema neke nove, neke nove konferencije. Znaš što ja Ova, primjećujem kad smo već kod čitalačkih kompetencija, znači u ovoj emisiji koju snimamo znači, po drugi put, mi smo rekli vada 1000 puta dakle, to nam je poštapalica. naravno. I one su dio teksta. Tako je. Najbolje je da budemo kratki i sažeti, kao što su to bili pozdravni govori Branimira Šutala i Sanje Repanić-Blažičko, koji su doista, to smo rekli u prethodnoj emisiji koja nažalost nikad neće biti emitirana jer se nije snimila, ali oni su se doista ograničili na dakle, bili su apolitični, kako si se ti lijepo izrazio, i doista su se ograničili samo na to što nam pruža književnost, a prava književnost koliko god se dotiče aktualnih pitanja, ali zapravo ima pravu vrijednost kao i svaka umjetnost kad se može primijeniti na bilo koji kontekst, bilo koje razdoblje i dakle kad je zapravo isto tako apolitična. Ja mislim da bismo ovime mogli završiti ovu našu prvu voditeljsku avanturu, završiti emisiju i srdačno pozdraviti slušatelje, gledatelje sa točkate zvijezde. Ako želite pomoći određenoj zvijezdi u usponu, onda vas molim da, eto, osim što se naravno možete priključiti čitalačkom klubu, a to ćete učiniti na način da se javite u udruzi UOSO ili ovdje u komentare, pa ćemo onda se dalje dogovoriti. Naravno, zapratite Nikolin YouTube kanal. Hvala ti, Kristina, na tome. Ja to gotovo nikad ne kažem, ali zato ti si ovdje. Do slušanja. Do slušanja.